godinu. Po onome što smo vidjeli što on donosi umirovljenicima, jeste li vi zadovoljni sa prijedlogom? Pa ono što se da iščitavati iz prijedloga proračuna za 2023. godinu je povećanje mirovinskih rashoda za nekih 3 milijarde 850 milijuna kuna ili 512 milijuna eura. To je značajna stavka, dakle ona predviđa i usklađivanje mirovina sa rastom plaća i rastom inflacije, odnosno troškova života. A drugo, u tu cifru je ugrađeno i negdje oko milijardu, nešto više od milijardu i 200 milijuna će sigurno biti na kraju za novi model obiteljskih mirovina. Prvo je to povećanje svih postojećih obiteljskih mirovina za 10% sa 1. siječnja 2023. godine, a nakon toga slijedi kod onih bračnih partnera čiji je partner preminuo mogućnost da dobiju i 27% obiteljske mirovine koja bi ih pripadala da su je koristila. To je već procedura koja će trajati cijelu godinu i u cijeloj toj godini, bez obzira kada neko postavi zahtjev, pravo će mu teći od 1. siječnja 2023. Dakle, očekuje nas izazovna mirovinska godina, da je tako nazovem, sa puno posla od strane Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, a očekujemo ako bi nas i inflacija prebacila ili troškovi života, da bi naknadne korekcije išle u rebalansima proračuna, jer sigurno će i biti, jer niko ne može predvidjeti što nam ni kratkoročna ni dugoročna budućnost donosi. I to nije sve za umirovljenike, sigurno ima i u dijelu socijale povećanih rashoda za umirovljenike, proračunskih rashoda, prihoda za umirovljenike, a i siguran sam da ukoliko se ovaj trend koji imamo danas nastavi i nastavi zadovoljavajuće punjenje proračuna, da ćemo zajedno sa Vladom Republike Hrvatske razmišljati o tome opet o nekim vidovima jednokratnih pomoći i to onim dohodovno najsiromašnijim umirovljenicima. Znači na tragu onoga što je bilo za kao COVID dodatak i... Upravo tako, na tragu ovih intervencija koje smo imali, mislim da su svima dobro došle. Sad uvijek se može svako jednoj takvoj aktivnosti naći zamjerke, ali mislim da je u 95% da su one dobro došle. U kontekstu inflatornog udara ove godine i već sad očekivanog inflatornog udara do godine, jesu li ove korekcije za umirovljenike iskorak naprijed ili samo saniranje dijela dodatnog udara? Ja mislim da je ovo što sam govorio o obiteljskim mirovinama korak naprijed i iskorak za konkretno novo pravo za umirovljenike, a da ovo drugo što je predviđeno za obuzdavanje inflacije, odnosno je u funkciji zaštite postojećeg stanja umirovljenika, dok bi isto tako jednokratne pomoći bile isto dodatno pravo ili ojačanje otpornosti umirovljenika na sve ove nedaće što ih očekuju. Možemo li onda reći da je za umirovljenike koji će i dalje koristiti svoju mirovinu, ne govorimo sad o obiteljskoj mirovini, ovo što je u paketu za 2023. zapravo samo pokušaj da se ostane na istoj razini na koje jesu, a ne da ti bude bolje. To je očuvanje, kao svaka indeksacija, ovo je očuvanje vrijednosti mirovina, a plus toga jednokratne pomoći služe kao dodatna pomoć onima sa najmanjim mirovinskim primanjima.